poštovani potpredsjedniče, poštovani ministre, kolegice i kolege. U ime Kluba IDS-a naravno izražavamo punu solidarnost sa narodom Ukrajine i posljednjih 7 dana svima su nam u misli uz Ukrajinu i Ukrajince. A napad Rusije na Ukrajinu je nažalost poraz civilizacije i poraz demokracije. Naravno da smo najbliže rečeno zgroženi ruskom agresijom i jedino što u ovom trenutku se možemo nadati jest da pregovori koji su prekjučer počeli događati što prije rezultiraju uspjehom. Možemo se samo nadati da će pregovori postići bar ono što je trenutno primarno, a to je prekid vatre. Iako nam je jasno kako stvari stoje i da postoji velika skepsa da će se tim pregovorima išta riješiti. Ono što nam ti pregovori govore jest da Rusija nije uspjela u onom što je prvenstveno naumila. Rusi su bili uvjereni da će brzo postići svoje ciljeve, a to se nije dogodilo jer je ukrajinska vojska i narod pokazali su nevjerojatan otpor. Također, ostaje nam možda i neka nada da će ruskom diktatoru njegova zemlja okrenuti leđa, jer kao što vidimo i narod, ali i neki ruski milijarderi i političari počeli su zazivati mir. Rusima je de facto onemogućeno putovati, zabranjeno im je kupovati devize, izbačeni su se gotovo svih sportskih i kulturnih događanja. Dakle, ruskim poslovnim ljudima zapravo je gotovo onemogućeno poslovanje i pitanje je kako će Rusija još u takvom stanju moći izdržati jer je doslovno izolirana od svijeta. Putin je ovim svojim činom zapravo ujedinio zapadni svijet jer su nametnute i ekonomske i bankarske, sportske, zrakoplovne i mnoge druge sankcije. Osim toga, članice Europske unije, uključujući i Hrvatsku, šalju vojnu pomoć Ukrajini. No, nažalost, svakim danom rat sve više bukti. Raste broj poginulih ukrajinskih vojnika, ali i civila. Više od 700.000 ljudi napustilo je Ukrajinu, a oni koji su ostali nalaze se u skloništima i strahuju za svoje živote. Ono što posebno zabrinjava je da se Kijevu približavaju kilometarske kolone ruskih tenkova i nitko ne zna koliko se još Ukrajina može boriti i koliko može odoljevati takvim napadima. Jako nas brine i činjenica da padaju rakete samo 15 km od granice Poljske, a znamo da je oko 400.000 ljudi iz Ukrajine otišlo baš u Poljsku. Osim toga, Ukrajini prijeti i humanitarna kriza, jer se ljudi nisu nadali ovakvom suludom napadu Rusije i nisu pripremili zalihe. Pitanje je stoga koliko ti ljudi uz sve ove napade, u zabranu izlaženja iz skloništa, da bi pribavili namirnice i higijenske potrepštine, mogu to sve skupa izdržati. I pitanje je koliko je uopće tih namirnica i potrepština uopće tamo i ima. Stoga u slanje vojne pomoći potrebno je slanje i svih ostalih potrepština, dakle potrebno je slati humanitarnu pomoć. U strašne slike iz Ukrajine, u slike jadnih, preplašenih ljudi, o kojima će govoriti kolegica Nemet, moram reći kako mi u IDS-u naravno podržavamo ovo jedinstvo vlade i oporbe u vidu slanju pomoći, ali moramo istaknuti da nas brinu ekonomske posljedice koje slijede i u našoj zemlji. Jutro smo primili informaciju kako je problem sa Sberbankom riješen, što je dobro, ne samo zbog 80.000 ljudi koje je strahovalo za svoje novce, što smo mogli vidjeti po nepreglednim redovima od petka kad su ljudi pokušavali doći do svojih novaca i zatvoriti račune. Podržavamo da se ide u sanaciju, da HPB preuzme upravljanje Sberbanke, ne samo radi štediša i klijenata banke, već je bitno napomenuti da će se time sačuvati i nekoliko stotina radnih mjesta. Osim toga, nažalost, neosporno je da će rasti i već duže vrijeme rastu cijene energenata i to je nešto što nećemo moći zaustaviti. Prije nekoliko mjeseci upozoravali smo na problem rasta cijene energenata i već tad smo morali kao država imati jasno definirani plan kako umanjiti ekonomske posljedice koje će se odražiti na naše građane zbog prisutne inflacije te povećanje cijene energenata. Neminovno je da će ova ukrajinska kriza još više potencirati sve probleme sa kojima se susrećemo, stoga je nužno da vlada promptno reagira i donose dugoročne mjere koje neće biti vatrogasno rješenje, nego konkretan plan suočavanja s posljedicama koje su već neko vrijeme aktualne. Nastavit će poštovana zastupnica Nemet. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče, poštovane kolege i kolegice.
Kao što je i kolega Lerotić rekao, mi u IDS-u kao i uvijek, kao i svi ovdje, zgroženi smo i šokirani prizorima koji dolaze iz Ukrajine. Nečuveno je da smo u Europi u 2022. godini, nažalost, svjedoci nečega za što smo mislili da je dio povijesnih knjiga, da se više ne može dogoditi. Mislili smo da se ono što smo mi proživljavali prije 30 godina u demokratskoj i suvremenoj Europi više neće nikada ponoviti. No, nažalost, događa se, a cijela Europa u nevjerici se suočava s teškom agresijom na Ukrajinu. Zadnjih 7 dana svjedoci smo tih groznih, potresnih i mučnih scena iz Ukrajine, od prizora s ratišta do teških scena na graničnim prijelazima s Ukrajinom. Vjerujem da nitko nije imun na scene uplakane i prestrašene djece, na tužne i potresne prizore rastanaka obitelji. To je nešto na što, vjerujem, nitko ne može ostati ravnodušan i hladan. Radi se o najgorim strahotama rata. Rata u kojem je svakim danom sve više poginulih civila, među kojima, nažalost, svakodnevno raste i broj poginule djece. Poseban je problem i izbjeglička kriza koju će ovaj ratni sukob proizvesti. Više od 700 tisuća ljudi već je izbjeglo iz Ukrajine i svakim danom sve više njih bježi pred strašnim slikama granatiranja, stradavanja, straha i neizvjesnosti. Ljudi danima putuju, mnogi kilometre do granice prelaze pješice. Ljudi su umorni, šokirani i preplašeni. Većinom se radi o majkama s djecom. Naglašavam kako podržavamo svaku vrstu pomoći i Europske unije i Hrvatske. Bitno je u ovom trenutku pokazati jedinstvo i solidarnost. S oprezom, međutim, slušamo izjave vlade kako smo spremni za prihvat izbjeglica, jer treba reći kako je u Hrvatsku do ovog trenutka stiglo tek 400-tinjak ukrajinskih izbjeglica i to većinom u privatnim aranžmanima, kod rodbine, prijatelja, poznanika. Dobro su organizirani i točno znaju gdje idu. Međutim, ono na što moramo biti spremni, a nadamo se da uistinu jesmo, je to da će nam kroz određeno vrijeme sigurno stići daleko veći broj izbjeglica. Neke prve prognoze govore od oko 17 tisuća ljudi, no obzirom da ne znamo koliko će ovakvo stanje u Ukrajini potrajati, moguće je da će taj broj biti i viši. Naravno da sve te ljude, koliko god ih bilo, treba primiti, treba im pomoći od onog prvog prihvata, kada stignu u našu zemlju nakon iscrpljujućeg putovanja. Treba im dati sve što je potrebno, od okrijepe, tople deke, krova nad glavom, psihičke pomoći. Tim ljudima treba će pomoći u smislu privremenog asimiliranja u društvo, prilagodbe na život u zajednici u koju su bili prisiljeni pobjeći iz ratnih strahota. Ponavljam, nitko ne zna koliko će ova agresija trajati, no vlada treba razmišljati i planirati kako tim ljudima omogućiti prihvat u društvo, omogućiti im da rade, djeci omogućiti da idu u vrtiće, u škole, da uče hrvatski jezik. Moramo biti svjesni da su ti ljudi, poput nas danas, do prije samo tjedan dana najnormalnije živjeli, odlazili na radna mjesta, u škole, vrtiće, družili se. A sve im se u praktički jednom trenutku drastično promijenilo. Život im je u jednom trenu stao sa zvucima sirena za opasnost i eksplozijama, a mnogi od njih, mahom žene i djeca, s doslovno par stvari u rukama krenuli su spašavati živu glavu. Stoga, naglasit ću još jednom, treba razmišljati korak unaprijed, tim ljudima treba trenutno pomoći kao ratnim izbjeglicama, ali i osigurati dostojanstven život dokle god su u Hrvatskoj. I zato pozivam premijera da se učini sve što je moguće da ti nesretni ljudi osjete da su u Hrvatskoj dobrodošli, te da u nama imaju iskrene prijatelje i partnere. Svatko tko je osjetio ratne strahote treba takvu podršku, treba pomoć i razumijevanje. Hrvatska, nažalost, to jako dobro zna.